drugi muzej u Hrvatskoj koji je dog friendly. Prvi muzej koji je pokrenuo tu cijelu priču je Etnografski muzej u Zagrebu. Dakle, nama se svidjela ta njihova ideja i odlučili smo je implementirati, znači, u naš muzej i tako obogatiti kako ponudu muzeja, tako i ponudu grada Varaždina. Pa jedna od stvari na koje je Varaždin ponosan je sasvim sigurno i to da smo bili koljevka hrvatskog vatrogastva. I upravo u ovom muzeju, dakle, svi ovi eksponati koji se nalazi su potekli iz grada Varaždina i dobar dio njih, evo, prema riječima voditelja muzeja, još dan danas funkcionira. Prema tome, pozivam sve evo koji nisu imali priliku doći, naravno naše moje Varaždinke i Varaždinci, da dođu, da pogledaju u dvorištu vatrogasnog doma. Moram reći da od danas, ono što me posebno veseli, to mogu učiniti i sa svojim četvrtim ljubimcima. Dakle, drugi muzej u Hrvatskoj u kojem možete doći sa svojim četvrtim ljubimcima, prvi naravno u Varaždinu. Zaista je ugodno kad šećete muzejom i oko vas su ljudi sa četvrnožnim ljubimcima. Vjerujem da je to jedan evo dodatni standard za sve naše vlasnike pasa, ali pokazali zapravo da je grad Varaždin dog friendly grad. Prvo dobrovoljno vatrogasno društvo u Hrvatskoj je osnovano 1864. godine ovdje u Varaždinu. Na 150. obljetnicu osnutka i rada društva otvoren je drugi postav Muzeja hrvatskog vatrogastva. Spojili smo tu priču o vatrogasnim potražnim psima sa, znači, psima u muzeju, jer vatrogasci ne samo da spašavaju životinje, često životinje, prvenstveno pse, koriste za svoje potrebe. Kod nas su aktivni potražni timovi sa psima. Grad Varaždin je pokazao interes, znači, za ovaj naš projekt i u svim našim projektima nas podržao. Posao vatrogasca nije samo gašenje požara. Jako, jako puno radimo na preventivi, jer sama preventiva sprječava i nastanak požara i time omogućuje ljepši život, lakši život svim građanima, svim posjetiocima naše zemlje, ali je najveća stavka i najveći naglasak moramo staviti na kontinuirani rad u preventivi. Tako da smo stalno, svaki vikend smo negdje, svaki vikend prezentiramo rad vatrogasaca, sad prezentiramo i rad naših pasa, jednostavno ljudima približavamo da vatrogastvo nije samo posao, to je način života. Trenutno imamo 12, rade se još dva spasilačka tima, tako da su postrojbe prepoznale važnost te same grane u vatrogastvu, a vidjeli smo vježbu gdje se vatrogasni K9 tim prebacio preko prepreke do srušenog objekta uz pomoć vatrogasne autoljestve da bi mogli pronaći i spasiti osobu zatrpanu ruševinom.